Gradine u Ljubuškom čuvaju tragove prapovijesti, grčku keramiku. Ovdje se naime živjelo i gradilo prije više od 3000 godina. Zaljubljenik je u arheologiju. Nije mu prvi put da se probija kroz ovu draču do lokaliteta drugačijeg od svih koji su mu budili znatiželju. Lokaliteta Gradine u Ljubuškom. Ali Vinko Hercak prvi put doima se nestvarnim, nailazi na tragove prapovijesti, grčku keramiku koja je doslovno isplivala na površinu. Gleda nekako ima osjećaj kao da tu nešto ima. Ima smo otišli jedno slučajno. Ja i prijatelj, Nije dugo trebalo da se cijeli tim stručnjaka ovdje okupi i uvjeri u autentičnost nalaza, priča nam Vinko, upozoravajući da je teren poprilično nepristupačan. Pronađeni predmeti nalaze se u muzeju Franjevačkog samostana na Humcu, gdje smo se i uputili. Pokazao sam Mirku Vrašu, znači arheologu prijatelju, i on je bio zadivljen tim i bio siguran da je zapravo ta grčka keramika sa otoka Krfa, ali išao je provjeriti da to je bilo to. Dolazimo do one opipljive strane povijesti, arheološkog otkrića da se na lokalitetu Gradine živjelo i gradilo prije više od 3000 godina. I zove se šalice pilo. Prapovijesna željeznodobna čašica, autohtona nekako keramika, nažalost, gotovo je cijela, nažalost, ta ručkica se tu slomila. Arheolog Mirko Rašić pokazuje nam i ono najvrijednije. Najstariji trag grčke trgovine u Bosni i Hercegovini, grčke amfore s otoka Krfa. Za što su se koristile te posude? Amfore su uvijek koristile ili za vino ili za maslinovo ulje, ali za neko suho voće, šljive i tome slično. U biti za prijevoz, ali kasnije nekad i za ambalažu. Kao takve su nama iznimno značajne, kažem, prije svega zbog onog znanstvenog konteksta ili kao potvrda te iznimno rane grčke trgovine i kolonizacije na prostoru današnje Bosne i Hercegovine. Odnosno, uvijek se razmišljamo da te kolonizacije i trgovine imamo samo u priobalju i na otocima jadranskim, kao što su Hvar, Korčula, Vis i tako dalje, ali evo vidimo da ih imamo i u unutrašnjosti. A u unutrašnjosti najstarijeg muzeja u državi bit će sačuvani svjedoci prošlosti. Evo, zahvaljujući tom čuvanju, mi danas sa novim istraživanjima samo upotpunjujemo tu njihovu sliku, iako je to bilo u početku bilo samo prikupljanje, ali sad imamo znanstveni pristup, stručni, arheološki, povijesni. Dakle, dobivaju svoje ime i prezime, upisuju se u knjige, čime je osigurana trajnost čuvanja povijesti ovog područja.